Yine. Simultano imamo prevođenje, dobro. Dobar dan, poštovane dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam ovdje u Uredu predsjednice nakon početka državnog posjeta predsjednika Republike Kosovo, gospodina Hašima Tačija, kojemu zajedno sa njegovim izaslanstvom želim srdačnu dobrodošlicu u Zagreb i u Hrvatsku. Danas smo raspravili mnoge teme, mislim da smo doista bili vrlo produktivni kad je riječ o bilateralnim odnosima, a nadam se da će se kosovarsko izaslanstvo osjećati i vrlo ugodno ovdje u Hrvatskoj. Dakle, raspravljali smo o bilateralnim odnosima koji su vrlo dobri i prijateljski, međutim ono što uvijek i ponovno ističem je pitanje gospodarstva. Svakako želimo širiti gospodarsku suradnju s Kosovom, iako Hrvatska ima veliki snažan suficit kad je riječ o trgovini s Kosovom, držimo da možemo učiniti i puno više, ne samo u prodaji naših proizvoda i usluga, već i u puno većoj nazočnosti hrvatskih tvrtki u Republici Kosovo kad je riječ o investicijama i daljem poslovanju. I u tom smislu sam zamolila predsjednika Tačija osobno da se uključi u bilo kakve moguće probleme s kojima se susreću hrvatske tvrtke, jer doista osjećam među njima snažan interes i te osobne veze koje su iznimno bitne, koje povezuju Hrvatsku i Kosovo i koje povezuju posebno naše gospodarstvenike. Raspravili smo i o pitanju INE, o svim onim problemima s kojima se INA susreće, koje su posljedica raspada bivše države i prijenosa imovine, ali i naravno nastojanja INE da se riješe neka tekuća pitanja njihove nazočnosti, proširenje njihove suradnje. Međutim, isto tako tu postoji niz drugih tvrtki koje žele i posluju s Kosovom i gdje postoji mogućnost proširenja gospodarske suradnje, dakle napose u energetici, kad je riječ o izgradnji dalekovoda, ali i o iskorištavanju izvora obnovljive energije, kad je riječ o graditeljstvu i cestogradnji, gdje naša tvrtka IGH ima ogromno iskustvo u projektiranju i gdje će i sudjelovati u daljnjim projektima cestogradnje i izgradnje autocesta na Kosovu. Zatim proizvodnja željezničkih vozila, gdje Gredelj je neosporno jedna od najkonkurentnijih europskih i svjetskih tvrtki. Elektronička industrija King ICT, informatička tehnologija u IT sektoru, to se posebno odnosi i na onaj državni sektor, elektroničke postupci kod javnih nabava, kod recepata, odnosno i zdravstva, fiskalizacije i sl. Dakle, svi oni procesi, postupci koji su još uvijek pred Republikom Kosovo, koja se suočava s izazovima s kojima se i Hrvatska suočavala i dalje suočava u provedbi reformi, kako bi naša društva ostvarila onaj prosperitet i onu razinu sigurnosti državnih institucija i transparentnosti kakve želimo vidjeti i kako bismo se mogli uspoređivati s onim najboljima. U tom smislu, dakle, Hrvatska je jedna od 114 država koja je priznala Republiku Kosovo i koja doista podupire Republiku Kosovo na putu njenih integracija ne samo u Europsku uniju i NATO, već i u članstvo drugih organizacija i institucija. U smislu europskih integracija, naravno, prije svega zalažemo se za punu provedbu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i u tom smislu pokrećemo zajedno s Njemačkom i Poljskom ovoga mjeseca jedan twinning projekt koji je usmjeren na osnaživanje institucija i na što je moguće učinkovitiju provedbu sporazuma, a Republici Kosovo u tom smislu stojimo na raspolaganju i kad je riječ o daljnjoj razmjeni iskustva, znanja i svega što je Hrvatska stekla u svojem vlastitom procesu
procesu integracija. Naravno, proces euroatlantskih integracija svakako je izvrsna prigoda provesti sve reforme, ne samo zadovoljiti kriterije iz Kopenhagena ili kriterije iz Madrida ili posebne kriterije iz procesa stabilizacije i pridruživanja, već je to i izvrsna prilika osnažiti i vlastito društvo i institucije i otkloniti i ukloniti bilo koje probleme s kojima se susrećemo. Posebno sam danas naravno govorila i o pitanjima manjina. Albanska manjina s Kosova u hrvatskom je društvu izvrsno integrirana, ne govorimo o suživotu, nego o punom životu i uz saborsku predstavnicu koju imaju s punim pravom glasa ovdje u Hrvatskoj i niz je prominentnih hrvatskih državljana koji su podrijetlom s Kosova, koji su Albanci, koji pridonose razvoju hrvatskog društva, a naravno i Kosovari su pridonosili obrani Republike Hrvatske u Domovinskom ratu, na čemu smo im zahvali. Isto tako, voljeli bismo vidjeti poboljšanje statusa hrvatske zajednice na Kosovu, posebno u mjestima Janjevu i Letnici, gdje živi najveći broj pripadnika hrvatske manjine na Kosovu. Držim da bi njihovo uključivanje u Ustav Kosova poboljšalo njihov institucionalni i svaki drugi položaj, jer bi omogućilo i njihovog predstavnika u Skupštini Kosova, a rješavanje mnogih drugih pitanja s kojima se oni trenutno susreću, od siromaštva, dakle od humanitarnih problema do problema ponekad nerazumijevanja s ostatkom zajednice na Kosovu, možda uključiti i pripadnike hrvatske zajednice u kosovsku policiju kako ne bi dolazilo do nesporazuma i naravno riješiti pitanje infrastrukture, povezanosti tih dvaju mjesta Janjeva i Letnice, ali i drugih mjesta u kojima obitavaju Hrvati s Prištinom i drugim mjestima na Kosovu kako bi se ostvarili uvjeti za njihovo zapošljavanje i rješavanje njihovog socijalno-materijalnog statusa i potpune uključenosti u kosovsko društvo, jer Hrvati na Kosovu podržavaju samostalnost Kosova i integraciju te naše prijateljske države u međunarodne organizacije i integracije. Svakako, Hrvatska će nastaviti podupirati Kosovo i kad je riječ o ulasku u inicijativu A5, a i kod transformacije kosovskih sigurnosnih snaga u kosovske oružane snage, koja se mora donijeti sukladno Ustavu Kosova i naravno u konzultacijama i u radu i s ostalim NATO saveznicima. Hrvatska sudjeluje trenutno u KFOR-u sa 33 pripadnika, ta će se nazočnost nešto i povećati ove godine, ali sve je to naravno u skladu s našom željom da se stabilizira stanje na Kosovu, kako za većinsko albansko stanovništvo, za albanski narod, tako naravno i za sve manjine koje žive na Kosovu. I u tome, gospodine predsjedniče, vama i vašoj državi želim puno uspjeha.